Iskrivljena strana ogledala, božanska nauka, autor Davorka Dada Paštrović Trešin. Zaključak. Zajedno sa našom sviješću raste i naš ego. Na svakoj sljedećoj stepenici, koliko je visoka svijest, toliko je visoko i ego. Na nižim stepenicama ostaje prikriven i teško ga primijetimo, jer naša svijest nije dovoljno visoko da ga prepozna, pa često imamo osjećaj da smo ga se oslobodili. Ovdje autorka polazi sama od sebe. Na višim stepenicama postajemo svjesni njegove veličine i prisustva. Ako smo visoko svjesni, a ne posjedujemo ljubav ni vjeru, ego će nas nadvladati, preuzeti našu svijest polako i suptilnim putem, dio po dio, i postati naš gospodar, to jest gospodar našega uma. Ego će preuzeti svo naše znanje iz svijesti i umotati ga u prividnu ljubav. Odbaciti, to jest izbrisati iz uma ono što se ne slaže sa njegovom bazom podataka i servirati nam njegovu ograničenu istinu kao jedinu istinu, uvjeravajući nas da je sve drugo pogrešno. Ego nije entitet, ego je program koji nam je ugrađen sa samim rođenjem. Kod djeteta taj program miruje bez ažuriranja, što više prolaze godine, program se sprema na ažuriranje, uglavnom kroz vrijeme puberteta. Od tog trenutka neprestano se pokreće i ažurira. Pošto je program podložan virusima, lako može da bude zagađen virusom, entitetima, koji zagađuju program. Sam ego bez virusa nije toliko opasan. Sam ego je ogledalo nas sami, ogledalo našeg duhovnog ja jesam, kroz fizičko ja postojim. Uz viruse, odnosno entitete, postaje smetnja svakom čovjeku i njegovoj okolini. Ako čovjek duhovno napreduje i raste kroz svijest, a zaboravi na ego, on na stepenici suočavanja sa egom može lako da padne, jer ga ne prepoznaje i ne uviđa da je uhvaćen u njegovu klopku. Zato je važno penjati se stepenicu po stepenicu bez preskakanja i bez pretjeranog izučavanja, to jest eksperimentisanja raznih tehnika i teorija kroz knjige bez iskustva, jer je to jedna od najvećih zamki. I kroz izučavanje tehnika uvijek treba da ostanemo potpuno svjesni sebe. Pojedine tehnike i teorije nas mogu dovesti čak do najvišeg stepena svijesti, ali treba da znamo da i ego u stopu prati svijest. Ako sa sobom ne vodimo vjeru i ljubav, ili ako ih odbacimo, ego nas pobjeđuje i prisvaja našu svijest. Tada se počinjemo uzdizati samo znanjem i isključivo znanjem, što je alarm porobljavanja naše svijesti, gdje ego preuzima vodstvo. Uglavnom čovjek pod vodstvom ega odbija da ima saradnike, sve može sam, povlači se, jako je siguran u sebe, to jeste svoje znanje i niko drugi ne može da zna bolje od njega. Ego plus svijest, duhovni ego. Jako opasna kombinacija za svakog čovjeka na duhovnom putu rasta i samospoznaje. Sam ego će uvjeriti čovjeka da je najvažnije znanje, a da je ljubav tek usputna stepenica, koja jeste bitna, ali ne toliko koliko je bitno znanje. Ljubav treba da bude iznad svega, da štiti kosmičko znanje, da bude glavni dio svijesti, inače ostajemo zaglavljeni u egu. Promovisanje same ljubavi je također štetno, jer nas odvaja od univerzalnog kosmičkog znanja. Ego je na neki način ogledalo naše svijesti, ne dopustimo mu da se uzdigne iznad ljubavi i vjere. Jedina ljubav, istinska ljubav prema samome sebi, prema svetom sebstvu, prema Bogu, univerzumu i svim dijelovima sebe, može nas štititi od ega, to jeste virusa, i mi tada preuzimamo kontrolu nad njim. Zbog toga je jako važna ljubav i vjera na ovome putu, jer jedino ljubav preko svijesti može da kontroliše, to jest nadvlada ego. U svakom slučaju svaki dio treba da vibrira na istom nivou i tada možemo reći da smo potpuni, to je potpuno ujedinjenje srca i uma. Ako je svijest visoko, a ljubav ispod nje, ego nas preuzima.
Ako je ljubav visoko, a svijest ispod nje, također nas ego preuzima. Ako su svijest i ljubav na istom nivou, zajedno mogu da preuzmu kontrolu nad egom i čovjek nastavlja putem prema cjelovitosti, to jest uznesenju duše. Mnogi trče stepenicama svijesti, uspinju se jako brzo, uz razne tehnike i pomoć iz knjiga, ali u tom radu odbace često ljubav, jer osjećaju da im je ona čak prepreka u rastu. Duša nas pusti da idemo dokle mislimo da možemo, univerzum nas pusti također, ali na posljednjoj stepenici čekamo diplomski rad. Taj diplomski rad se sastoji od potpunog poznavanja ega, ljubavi i znanja. Ako smo u samo jednom zakazali, ne možemo da idemo dalje. To je zamka iskrivljenog ogledala, gdje možemo da sagledamo nepotpune dijelove, ali ne i suštinu kroz cjelinu. Važno je u svakom trenutku biti dovoljno svjestan svih dijelova sebe, dijelova svijesti, ega, snage, ljubavi i vjere. Sada svijest snagom ljubavi i vjere preuzma kontrolu nad egom. Ljubav je antivirus koji polako svojom svjetlošću obuhvaća ego, pročišćava ga i vraća u prvobitno stanje, to jest na sami početak gdje je sama baza podataka bez novih ažuriranja. Zato idemo putem unazad odakle je sve počelo, na primjer kao što piše u našim telefonima na tvornička podešavanja. Vjera je bitna jer ona nas vodi da ne bi odustali, ma koliko teško i naporno bilo. Zato biti svjestan i imati samo znanje je pogrešno. Biti svjestan, a imati samo ljubav i vjeru je također pogrešno. Biti svjestan i biti svjestan ega koji vreba uz ljubav, vjeru i znanje kroz jedinstvo sa sobom i svojom dušom je najispravniji put. Na našem putu učimo na više načina. Neko uči kroz tehnike i teoriju izučavajući, iščitavajući knjige i usput stiče iskustvo i znanje. Taj način je kraći put, ali može postati jedan od najopasnijih. Ako nismo dovoljno svjesni i mudri, iako usput izgubimo ljubav i vjeru. Neko uči kroz vlastita iskustva prateći sebe, kroz jaku vjeru i ljubav, sticajući znanje kroz vlastito iskustvo, rastući u svijesti, svjestan sebe i svih dijelova sebe. To je teži i možda duži put, ali je manje opasan, jer učimo isključivo kroz sebe intuiciju, stičući mudrost, znanje i ujedinjujemo se sa višim sebstvom, ali prateći isključivo sebe. Usput učeći od ostalih koji su i poslani da nam budu ispiti, lekcije i izazov. Iz dana u dan učimo i postajemo svjesni sebe, te na višim nivoima svijesti možemo da shvatimo teoriju iskrivljenog ogledala. Da nije iskrivljenog ogledala, čovječanstvo bi dobilo sve na dlanu i ova planeta bi bila uništena iz ljudske bahatosti i željom za moći. Kosmičko znanje u krivim rukama je ravno samouništenju. Dosta toga nam je čak pokazano kroz filmove koliko je znanje opasno ako je u rukama nekoga koji ima loše namjere. Bog je imao plan da zaštiti svakog čovjeka i svaku dušu i zato je dao svakom čovjeku da kroz rad i učenje dostigne maksimum od 90% znanja po svom stupnju svijesti i svojim mogućnostima. Posljednji 10% se nalazi sa druge strane ogledala i nedostupni su našem 3D svijetu do samoga kraja, to jeste potpunog ujedinjenja sa dušom, kako na svim duhovnim nivoima, tako i ovdje, simbolika jabuke kroz mušku i žensku energiju. Da bi postigli potpunu cjelovitost kroz ujedinjenje sa sobom, kroz božansku iskru, potrebno je ujediniti sve segmente sebe, zatim um i srce, do uskrsnuća duše. Uskrsnućem naše duše dosežemo potpunu cjelovitost. Kroz našu povijest je to dostigao jedino Isus, potpuno vođen Svetim Duhom, to jeste univerzalnom kosmičkom sviješću Krista. Kristova svijest, apsolutno kosmičko znanje kroz božansku nauku. Bezuslovna ljubav to jeste apsolutna bezuslovna istina. S jedne strane ogledala možemo posjedovati 100% Kristove svijesti, ali bezuslovna ljubav je tada sa druge strane ogledala.
Možemo posjedovati 100% bezuslovne ljubavi, ali Kristova svijest je također tada sa suprotne strane. Na samom početku stvaranja, kroz pad, Kristova svijest je odvojena od bezuslovne ljubavi, ali svaka polovica je posjedovala jedan dio druge polovice. Teorije blizanačkih plamenova preko yin-yanga 90% plus 10%. A koračajući preko svake stepenice uz dio Kristove svijesti i dio bezuslovne ljubavi, možemo da koristimo jednu drugu stranu proporcionalno onoliko koliko smo sposobni da držimo ravnotežu. Ali od polovine puta uvijek će u nama da provlada jedna strana više od druge. Zato na tom mjestu uglavnom susrećemo naše blizanačke plamenove i tu dolazi do izmjenjivanja te dvije energije, a zatim i odvajanja. Proces rasta kroz blizanačke plamenove uglavnom svi poznajemo. Da bi bili potpuni u Kristovoj svijesti i bezuslovnoj ljubavi, treba da slomimo iskrivljeno ogledalo i ujedinimo jedno u drugo, dvije polovine u jednu cjelinu. Ali da bi došlo do ogledala, treba da se vratimo na sam početak stvaranja, gdje se nalaze vrata novog svijeta ili baza svih podataka. Ključ koji otvara vrata je unutar svakog od nas, skriven od nas samih, a upotrijebiti ga možemo jedino kada dostignemo 100% mogući nivo svijesti kroz ovu dimenziju, uz vjeru i ljubav, potpuno prevazilazeći sam ego. Na 100% nivou ego se zaustavlja jer je dostigao maksimum. Ego je program 3D matrice i ne može dalje izvan nje. Dalje mogu da idu naše svijeste, ljubav i vjera kroz bezuslovnu ljubav i Kristovu svijest. Na nama ostaje da prevaziđemo ego, nadmudrimo taj program koji je jako inteligentan i oslobodimo ga se potpuno. Naše fizičko tijelo je povezano sa egom, tako da nas ne može pratiti u ovom obliku koji danas nosimo. Naše svjetlosno tijelo preuzima vodstvo kroz kreaciju novog tijela koje je jako slično fizičkom tijelu, ali je manje gustoće. Pred vrata smo stigli, otvorena su, ali niko od nas ne može da uđe dok ne nadvladamo svoj ego i razbijemo iskrivljeno ogledalo. Znači, dolazimo do spoznaje da je ego na neki način kopija naše svijesti. Koliko god naša svijest raste i napreduje, ego stoji sa strane i kopira sve što smo naučili, spoznali, sva naša iskustva, uspjeh i pad. To je njegova svrha, ego samo čeka i poslužuje se. Svakodnevni ispiti i naše lekcije su produkt svega toga. Virus, to jest entiteti, se hrane tim podacima i pokušavaju konstantno da nam kontaminiraju svijest, napadajući je. To je njihova svrha. Ljubav i vjera su antivirusi koji čiste svijest od napada virusa preko programa ega. Znači, moj zaključak jeste da smo cijelim našim putem bili zavarani, odvajajući ego od ljubavi, znanje od vjere, ljubav od znanja itd. Sve dio programa, dio cjeline i samo odvajanje nas skreće sa puta. Ali tu cjelinu možemo dostići na posljednjoj stepenici, odakle možemo da promatramo cijeli naš put i rad. Na ovom nivou svijesti ne smijemo više dopustiti pad vibracije. Treba da odmah prepoznamo prepreku i ostanemo ravnodušni, čuvajući duhovni mir i već dostignuti nivo svijesti, ignorišući sav nemir što pokušava doprijeti do nas i oko nas u tom trenutku. Koliko smo spremni zavisi od nas samih, a koliko smo blizu istine zavisi od našeg nivoa svijesti. Zamke su svuda oko nas. Pazite kome vjerujete, koga pratite, kome dajete vaše povjerenje, jer sve je izmjena energija. Pazite i na izgovorene riječi, jer one su također žive. Sve ovo izrečeno je autorkino iskustvo, njena spoznaja. Sve uzmite sa rezervom i određenom mjerom opreza. Osjetite kako ovo što ste čuli vibrira unutar vas i prihvatate ono što vam je potrebno. Ne zadržavajte se na ovome iskustvu, već živite vaše vlastito, jer možda jesmo svi jedno, ali svako od nas ima svoj put, svoju spoznaju koju treba da živi i proživi. Ne tražite lakši put,
jer ko visoko leti, obično i nisko pada. Autor Davorka Dada, Paštrović Trešin. Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.